Kako komentirate cijelu situaciju sa bankama, sa visokim kamatama na prešutne minuse, prešutna prekoračenja? Podsjeća li vas to sve možda i na slučaj sa švicarcima? Ne, ne podsjeća me, jer slučaj sa švicarcima je bio ogroman. Velik kao život za mnoge hrvatske ljude, za tisuće i tisuće obitelji. I ako je netko stao bankama na žulj, to sam ja, pa onda mislim da mogu da imam nekakav kredibilitet govoriti i u ovom slučaju. Dakle, banke su kao vatra. One su dobra sluga, ali grozan gospodar i ne smije bi se pustiti da se osile. Banke u Europi, općenito u Europi, naše banke su uglavnom podružnice, odnosno dijelovi sustava velikih ili većih europskih banaka. Te banke u zadnje vrijeme rade sa vrlo tankom marginom. Dakle, u cijeloj Europi. Slabe su to zarade, banke moraju imati takvu zaradu.